U općini Vuka s velikim se nestrpljenjem očekivalo početak nove faze izuzetno popularnog i višestruko korisnog nacionalnog programa Zaželi, koji se posredstvom Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike sufinancira iz Europskog socijalnog fonda Plus. Općina Vuka je među prvima prošla kada se dijelilo za Zaželi 4, znači novu fazu. Odobreno nam je nešto više od 500.000 eura. Baziramo se na 72 krajnja korisnika, to su opet starije osobe, starije od 65 godina i teški invalidi. I biti će zaposleno 12 žena ovaj puta u projektu. Partner na projektu je Hrvatski zavod za zapošljavanje, a njegov je cilj povećanje socijalne uključenosti i prevencija institucionalizacije ranjivih skupina osiguravanjem dugotrajne skrbi te pružanje usluge potpore i podrške u svakodnevnom životu za starije od 65 godina i osobe s invaliditetom. Nešto su se mijenjali kriteriji, morali smo po novim pravilima raditi, pa smo krenuli od poziva za korisnika, a nakon toga ide natječaj za zapošljavanje žena. Očekujem da će natječaj biti pušten sutra ili preksutra i da počnemo konačno raditi. Evo, trajanje samog projekta ove četvrte faze? Pa traje 30 mjeseci, puno je duži nego inače i zato i plaća se mijenja normalno kako je u državi minimalac rastao, sve su plaće rasle, tako da puno je više zainteresiranih žena i onih koji žele sudjelovati u samom projektu. Program vrijednosti 576.000 eura osigurava se u 15% iznosu iz državnog proračuna te čak u 85% iznosu iz Europskog socijalnog fonda Plus. Projekt će trajati sve do prosinca 2026. i to u naseljicama Hrastovac, Lipovac Hrastinski i Vuka. Uz to, vodstvo općine Vuka upravo je prionilo realizaciji još jednog projekta međugranične suradnje. I ove godine puše natječaj za prekograničnu suradnju. Mi smo se prijavili opet sa općinom Jajce, više puta smo uspješno surađivali s njima. Ovaj puta oni grade novo groblje, tamo stara su im puna, grade novo i proširuju, a mi ćemo opremati groblje novim stazama i uređivati ono postojeći dio koji je do sada odrađen. Općinsko vodstvo nastavlja i brojne druge infrastrukturne projekte na svom području.